Izloge trgovina prekrile su mnogima omiljene oznake. 20, 30 do 50% povoljnije roba, a mjestimice će biti još jeftinija. Ove godine stupio na snagu novi zakon o zaštiti potrošača koji među ostalim donosi novine i koje se tiču aktualnih sniženja. Trgovac mora istaknuti najnižu cijenu u posljednjih 30 dana. Tako da će potrošač kad krene u kupovinu tijekom sniženja imati izraženu cijenu u kunama, cijenu u eurima, mora imati istaknutu staru cijenu i najnižu cijenu posljednjih 30 dana. Tako da će to biti prilično kaotično, ali s druge strane treba pripaziti da te cijene, bar ona mislim snižena i stvarna, budu na samom proizvodu. Jer ono što sam ja vidjela nekako u Osijeku u trgovačkim centrima da piše popust će vam se obračunati na blagajni. To je suprotno pravilniku o isticanju maloprodajnih cijena i na to treba pripaziti. A treba pripaziti i na to da ako je potrošač na sniženju kupio robu koja ima materijalni nedostatak, on ima svako pravo ju reklamirati, tražiti zamjenu i tako dalje, kao kad je kupio regularno, osim ako je baš pisalo na samom proizvodu roba s greškom i mi smo svjesno kupili tu robu sa greškom. Razlika je u tome ako smo mi sad kupili, ne znam, crnu majicu, a sutra dan želimo žutu, tu je dobra volja trgovca, znači tu se on može, ne mora nam osigurati tu zamjenu. Sve se više kupuje i online, u tom slučaju također postoje pravila. Tu možemo 14 dana vratiti proizvod, ne navodeći razlog, i dobiti povrat novca. Jer kad kupujemo putem web shopa, smatra se da mi fizički nismo vidjeli tu odjeću ili obuću, da nismo mogli isprobati. Iako gotovo cijele godine slušamo o nekim sniženjima, postoje samo dva sezonska, od 1. srpnja i od 27. prosinca. Traju 60 dana ili do isteka zaliha, tako da je najbolje požuriti ukoliko nam je nešto zapelo za oko, kako ne bi ostali bez željenog sniženog proizvoda.